Polako se završava ljeto i odmaranje i mnogi se vraćaju teretani i oblikovanju tijela i spremanju za nove sezone. A o ovome govorimo sa fitness instruktorom Jasminom Ćirlijom. Jasmine, dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro, Vlad. Evo, Jasmine, da li su vaši klijenti tokom ljeta trenirali ili su imali neku dužu pauzu, što je nekako uobičajeno u svijetu fitnessa? Pa generalno u svijetu fitnessa ljudi onako kad su malo toplije temperature, kad god prave malo duže pauze. Ali eto, baš smo to i komentarisali, imam neku grupu ljudi koji treniram, trenutno niko nije pravio pauzu, sve su to bili neki ljudi, to jest to su neki ljudi koji samo treniraju radi svog zdravlja, prevashodno unatoč svog izgleda, tako da što se mene tiče, cijela ekipa je bila kompletno ljeto, trenirali smo u praznoj, poluprazno teretani, što je bilo fantastično, dok je sad situacija drastično drugačija. Je li sada se, dakle, puni teretana? Teretana se sad napunila ljudima koji će vježbati narednih par mjeseci, možda tri, možda pet, možda će neko od njih ostati da vježba tu duže vrijeme, ali definitivno trenutna je situacija u teretanama onako dosta zagužvana. Tako a da li vi to razumijete da eto, ljudi naprave tu pauzu, možda je teško u periodu visokih temperatura? Apsolutno. Za nekoga kome nije teretana homeostaza, za nekoga kome nije teretana habitus, nekakva izgrađena već navika, apsolutno je prirodno da čovjek vježba čak i ne samo da ne vježba ljeti, već da vježba periodično. Vježba dvije godine, godinu dana ne vježba, vježba godinu dana, pa godinu dana ne vježba. To su sasvim neke prirodne stvari, tako da to potpuno mogu da razumijem, jer opet na kraju krajeva ja sam uvijek govorio ljudima, nema potrebe vježbati 5-6 puta nedeljno. 2-3 puta, rekreativac, održavanje nekog tonusa mišića, šetaj, vozi biciklo, pođi u teretanu par puta, odradi vježbe snage osnovne i to je to. Znači, ništa nikako pretjerivanje, ali potpuno razumijem ljude koji prave periodična ta vježbanja. Dakle, oni koji su imali dužu pauzu, čak i mjesec dana, kako da se vrate teretanu? Što se tiče ljudi koji su vježbali i napravili pauzu mjesec dana, nema nikakvog sad pretjeranog razmišljanja kako ću ja sada da se vratim, da li ću imati upalu mišića, da li ću biti u bolovima i to. Mislim da ti ljudi nemaju potrebe da razmišljaju o tome, nego samo da bukvalno onaj zadnji trening koji su radili, samo od tog treninga nastave dalje. Dok ljudi koji nisu vježbali godinama, dok ljudi koji nisu vježbali mjesecima, trebali bi malo da krenu slabije, da ako su radili nešto sa 30 kg, da sad tu rade sa 10, iako je to u njihovim glavama lako, iako je to na njihovo tijelo vjerovatno vrlo lako, ali centralni nervni sistem to ne prepoznaje baš tako. Nije to, pričali smo Vlad ti ja o tome dosta često, mi kad smo u teretani, tijelo ne zna da smo mi u teretani, tijelo misli da preživljava. I onda se pale ti arhaični sistemi odbrane, sistemi preživljavanja, dobijamo upale mišića, imamo bolove po tijelu. Tako da definitivno smanjiti intenzitet za 50-60%, iako to izgleda da je lako, pregurati tih prvih par nedelja da ne bi bilo bolova, da ne bi bilo upala mišića koje odvraćaju čovjeka od treniranja. Jer čovjek ne vježba dvije godine, ode u teretanu, dobije ekstran upalu mišića i šta se desi? Kontraefekat. Ma kako nije ovo vježbanje? Za mene raspadam se, ja sam loš i onda ne vježba. Dok je upala mišića normalna pojava na intenzivan trening. Tako, upala mišića može da se desi za ljude koji su maksimalno utrenirani i ona se dešava. Nikad čovjek ne zna u tom momentu dok vježba kakav mu je centralni nervni sistem, je li imao neki problem, jer o nečemu razmišljao, jer se preforsirao, možda ti nemaš osjećaj u tom momentu datom da se preforsirao, ali to tvoje tijelo je percipiralo da si ti preforsiran i da je ti upalo mišića kao opomenu da naredni put malo pripaziš. A kako može ta upala mišića da se možda prevenira ili da se djeluje na nju da se ublaže? Ja imam jedno jako zanimljivo stanovište, a to je da upala mišića je zapravo ono što treba da se desi. Jer šta se dešava ako mi krpimo, kako ja volim da kažem, upalu mišića? Upala mišića je stanje u tijelu gdje se podiže temperatura i gdje nas bole određeni dijelovi tijela koji smo preforsirali uslijed povećavanja mliječne kiseline u mišićima. To se dešava s namjerom. Recimo, ljudi vrlo često, to sam ja nekad radio davno, istreniraju, dobiju upalu mišića i počnu da piju tablete ili lijekove koji smanjuju upalu mišića. To isto kao i ovo će sad zvučati veoma čudno, ali vjerovatno će me neki ljekari razumjeti što hoću da kažem, a to je kad imamo temperaturu,
svi smo naučeni da temperaturu brzo, brzo spuštamo, a temperatura je zapravo odgovor imuniteta. Upala mišića je fantastičan pokazatelj da tijelo radi. Isto kao temperaturu koju dobijemo tjelesnu, je znak da imunitet fantastično radi i treba ga pustiti par dana da se izbori sa situacijom u kojoj se našlo. Ista stvar i sa treningom. Ako se fizičko tijelo našlo u situaciju koju treba da prebrodi, posle te upale mišića bit će jače. Isto kao posle temperature, imunitet ojačava i mi dobijemo gripu jednom i naredne godine već ne dobijamo gripu više ni jednom do možda dvije godine koliko traju antitijela u serumu krvi. Ista stvar je isto i sa upalom mišića. Tako da, ja bi pustio tijelo uvijek po cijenu da se ne trenira. Ok, upala mišića je jaka, imao sam klijente koji su imali ekstremno jake upale mišića. Ok, nećemo trenirati naredni trening pa ćemo onaj tamo istrenirati, ali definitivno nikako krpiti, nikako maskirati lijekovima upalo mišića jer ona je tu jer treba da se desi, jer je naredni put neće biti, jer sve što više maskiramo te stvari, više će tijelo prihvatati to drugačije, onda više neće ni biti upalo mišića, onda vrlo često ljudi piva, pa ne znam ni da li sam vježbao ono više, išao sam u teretanu sat vremena, ali ne osjećam ništa. Jer tijelo je naviklo na taj egzogeni stimulans i onda nema ni tog internog stimulansa koji čovjek ima, tako da ne bih radio ništa za to. Eto, dobrog savjeta, je li jesen idealan za vježbanje? Sada još par dana, ovako se završava ljeto, ajde kažemo kalendarski, ne znamo kakva će biti vremenska ta situacija, ali svakako dolazi jesen. Dolazi jesen, ako se mene pita, idealno vrijeme za treniranje je uvijek. Pod određenim intenzitetom, pod određenim uslovima. A da li je sad ovako uslovno rečeno prihvaćeno generalno društveno jesen kao period za vježbanje i zima, na kraju krajeva, jeste. Definitivno idealna i temperatura i vlažnost vazduha. I jedina stvar koja tu može da bude problem, koja nije idealna, su te gužve u teretanama. A napolju je kiša, loše je vrijeme. Tako da smo, ono, da kažem, osuđeni negdje i ako bismo htjeli negdje da prošetamo, moramo poći u teretanu jer napolju je nevrijeme. Tako da, što se tiče tih meteoroloških i tih nekih aspekata vremenskih, jesen je fantastičan za vježbanje u teretani, ne za napolju, ali u svakom slučaju, neko ko voli da šeta, voli da vozi biciklo, voli da vježba napolju, neće mu kiša smetati, obuće kabanicu i to je to. Da, i praznici su, pa i obilnija ishrana, tako da je dobro trenirati. Tako je, i to isto zanimljivo. Ljudi vježbaju do praznika, dva mjeseca, pa onda ponovo mjesec dana pauze, nema to kontinuiteta. Tako da u svemu što radimo, kao i u tome, najbitnija stvar je kontinuitet. Pa dva put nedeljno, tijelo ne smije da zaboravi. Tijelo, koliko god da je pametno, koliko god da mi mislimo da je savršena mašina, funkcioniše isključivo onako kako ga mi mentalno podešavamo. Jer ako mi vježbamo tri godine i onda prestanemo da vježbamo, tijelo će vidjeti da mu ti više mišići ne trebaju. I samo će tijelo atrofirati. Neću ja sam htjeti da atrofiram. Jednostavno, moje tijelo fizičko, nemam ja tu kontrolu kao što ljudi misle da imamo kontrolu. Ja ako nemam fizički stimulans nad svojim fizičkim tijelom, ono će jednostavno da radi ono što je njemu najlakše da bi preživjelo. Manjak mišićne mase, manjak tjelesne mase, tijelo lakše živi. I to je to. Tako da, kontinuitet, ako žele ljudi da se bave fizičkom aktivnošću, da budu aktivni, da budu zategnuti, uslovno rečeno, tu mora biti kontinuitet. Ne možemo dva mjeseca, tri godine, jedna godina, dva put nedeljno, tri put nedeljno, biciklo, napolje, vježbanje, šta god, samo da se krećemo. Jer u kretanju je spas, to je nekom mišljenju. Tako je, aktivnost je vrlo najvažnija i evo, time ćemo završiti. Jasno, hvala puno na ovim savjetima i na gostovanju. Hvala te, Vlado.